Ovo je Rotorašpa, inovacija obitelji Krunić. Pri obradi drveta zamjenjuje brusni papir. Od ideje do proizvoda čekali su 6 dugih godina. Potporu države nisu imali, skeptike su morali uvjeravati demonstracijama. I da bi uvjerili potencijalne kupce, mi smo, ajmo reći, kupili jedan mali agregat, brusilicu, jedan radni stol i obilazili mjesta gdje se okupljaju puno ljudi. To su bili sajmovi u okolici Zagreba gdje smo prezentirali i javno pokazivali što taj naš alat može. Danas je nagrađivana Rotorašpa izvozni proizvod, no problemi većine nisu nestali. Glavni tajnik Hrvatske udruge inovatora upozorava, mali je broj prijavljenih inovacija, sustav je spor, od ideje do proizvoda prođu godine, banke ne podupiru inovatore, ne djeluje hrvatski inovacijski sustav. Kad vi danas napravite nekakvu blic analizu, tko se danas sve bavi sa inovacijama? To su vam razna udruženja, poslovne zajednice, državne agencije, Ministarstvo gospodarstva, poljoprivrede, Ministarstvo znanosti i tako dalje, ali oni nisu umreženi. I tu postoji problem. Milijarda kuna na godinu na raspolaganju je našim inovatorima. Teško dolaze do novca, žale se na birokraciju. Ne očekuju darivanje kuna, više bi im značio trud državnih službenika i dužnosnika. Nama je tu jako bitna promocija. Što u Hrvatskoj, što u inozemstvu. Znači, bitna je gospodarska diplomacija. Bitno je da netko kaže da u Hrvatskoj postoji jedan inovativni proizvod koji može zamijeniti brusni papir, tako dalje, i treba jednostavno to na taj način promovirati. Dok toga nema, mi ne možemo graditi niti tvornice, niti zapošljavati ljude, tako dalje, jer nam je premalo tržište. Inovatori ne dvoje, u realizaciji svojih ideja vide hrvatski gospodarski oporavak i veliki uzlet. Mislim da dovoljno govori brojka od 50.000 inženjera koji rade danas u gospodarstvu, u istraživanju i razvoju. Govorimo otprilike od 3 do 4 tisuće ljudi koji se neovisno bave stvaranjem novih vrijednosti. Mi ovog trenutka u Hrvatskoj bazi inovacija i inovatora imamo 1150 inovacija koji su slobodne za korištenje. Postoji u Državnom zavodu za intelektualno vlasništvo, postoji baze inovacija, odnosno patenata, kojima je istekao rok zaštite u Hrvatskoj. Slobodne su za korištenje. Netko bi morao u tim komisijama, stručnim tijelima i ne znam što, biti kompetentan i stručan da baš prepozna da li se isplati ulagati u ovaj tip inovacije. Da li se isplati probijati za to tržište i tako dalje i u konačnici ulagati u to novac. Inovatori moraju biti organizirani i država mora stvoriti mehanizam da se doista svi skupa umrežimo u jedan sustav koji će biti efikasan. A dok ne bude efikasnosti, iz inozemstva će i dalje hrvatskim inovatorima stizati izdašne ponude za otkup unosnih patenata. Neki će biti primorani pristati. Usput će ogorčeno spomenuti velike igrače kojima očigledno odgovara da se u Hrvatskoj sve manje proizvodi. Uvoz je ipak mnogo isplativiji.